Nakon što je prije 3 mjeseca Petar Krpan preuzeo Hrvatsku u 17 nogometnu reprezentaciju sa svojim pomoćnicima, krenuo je u novi ciklus priprema, a prije kvalifikacija za Euro koji ih čeka već sljedećeg mjeseca. Odigrana su 2 testa protiv vršnjaka iz Slovenije, koji bi trebali poslužiti za što bolji plasman u Albaniji. U grupi nas čekaju domaćin Albanija, slabi Liechtenstein i uvijek jaka Španjolska. Raspoložen sad nisam, izgubili smo, ali utorak smo pobjedili i smo pokazali jako, jako puno dobrih stvari. Ono što mi očekujemo, agresivnost, brz protok lopte, sve neke stvari koje mi stalno s njima radimo, pričamo. Ali danas opet naš mentalitet hrvatski. Zadovoljimo se s onim što je bilo utorak i sad mislimo lako ćemo, a Slovenci nabrijani, napaljeni na nas i nadam se desi još nam se desi. E, to je za problem kod ti naših, ajmo reći, mlađih uzrasnih kategorija. Malo da samo u rečenici dvije predstavimo u 17 reprezentaciju, otkud sve dolaze nam igrači? Pa igrači nam dolaze iz većina, ajmo reći iz Dinama, iz Hajduka, imamo igrača iz Rijeke, imamo iz Atalante, imamo iz Chelsea vratara, imamo iz Osijeka, pa dobro, ajmo reći iz većine prvoligaških klub da cijela Hrvatska većina, u 20-25 igrača koji sam popisao ovom širom. Sjećamo se ove generacije koja je već sad otišla prema 18 ili 19 godina, razmazili su nas s dobrim rezultatima, sa interesantnim igračima, ima li ih ovdje? Ima. Mislim na našu svaku... 2001. 2001. nam je ovo godište. U svakom godištu mislim imamo individualce. Sad samo kako ćemo ih usmjeriti prema daljem radu da dobijemo, ajmo reći, taj konačni proizvod da reprezentacije. Ali mi smo, ja ne znam kako, dakle mi više izlačimo tu našu talentiranu djecu i izlazimo smo taka nacija. Ali samo malo pristup, odnose koje malo prije sam rekao i u uvodu, zadovoljamo se s nekim sitnim stvarima. Mislim kad budemo prelomili u glavi da tražimo ono top i da možemo držati taj stalni nivo, da neće biti problema. E, ovako, u jednu ruku neće biti problema za našu reprezentaciju. Pri odabiru mladih reprezentativaca, ove seniore više manje svi kibici na terenu znaju, kad dođu negdje do 19. 20. 21. godine, naravno, to su već gotovi igrači, ali ovo 15. 16. 17. Kako se regrutiraju, kako se stvori taj jedan sukus baze, pratite ih kao izbornice, ali surađujete s klubovima? Surađujemo s klubovima, pratimo kao izbornici, pratimo kao instruktori. Ja sam instruktor isto nogometnog središta Osijek, Slavonije i Baranje, gdje imamo selektivne, ajmo reći, kampove. Gdje nam je godišnje sad tamo u 13, u 14, ali već radimo i po regijama. I onda imamo selektivne, gdje imamo 5 središta Hrvatske, gdje imamo, okupimo se pa pravimo bazu, ajmo reći, koje su za reprezentaciju. Što se pokazalo jako, jako dobro. Tako da već stvorimo bazu njih 30-40 i dalje ih pratimo uz komunikaciju s klubovima i mi za to veliki dobar pokazatelj Hrvatskog nogometnog saveza kako radimo s tim mlađim kategorijama. Kažu da je jako važno kako treniraš, ali isto tako u samom razvoju kod ovih mlađih kategorija važne su utakmice, kao inače u životu, natjecateljski ritam pravi. Što očekuje u 17 reprezentaciju ove pripremne utakmice, ne radi se bez veze? Pa ne radi se bez veze. U 8 mjesecu smo imali turnir u Mađarskoj gdje smo isto, ajmo, prvi put imali okupljanje zajedno pod stožerom kojim ja, ajmo reći, sam glavni, sa Nenadom Pralevcem, Mladenom Ivančićem, sa trenerom Malovanom za vratare. Imali smo turnir koji smo bili osvojili. Nakon ne znam koliko godina smo osvojili taj turnir, a sada nam je ovo drugo okupljanje sa U17 i 10. mjesec već imamo kvalifikacije za Europsko prvenstvo u Albaniji. Igramo prvo protiv Albanije, drugo nam je protiv Liechtenstein i treća protiv Španjolske. Tako da prva dva idu dalje u još dodatne kvalifikacije za Europsko prvenstvo koje će biti u Engleskoj u 5. mjesecu sljedeće godine. Pa onda ćemo mi to sa guštom pratiti. Ako će se voditi ova reprezentacija onim karakteristikama koje si ti kao igrač imao i Nenad Pralja, očekujemo znači dobru trkačku ekipu, tehnički potkovanu i ona koja zna zabiti gol. Koja zna zabiti, pogotovo još naglasiti agresivno. To moramo poboljšati. I nadamo se svi normalno da ćemo se vidjeti u Engleskoj. Hvala ti lijepa, Pero. Hvala i vama.